Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jednu emisiju Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote. Moje ime je Draženka. Nalazim se u Martićevoj ulici u gradu Zagrebu u još jednoj trgovini Kik, gdje vodim svoju posebnu gošću danas. Moj gošća je danas prekrasna dama, bivša Miss Universe Hrvatske, danas uspješna poslovna žena, poslovna menadžerica, gospođa Ivana Delać. Ivana, dobro mi došla. Dobar dan. Došla. Hvala što ste me pozvali. I tebi da si nas odazvala. Ivana, voliš li proljeće? Jako, ja sam jedva dočekala lijepo vrijeme, tople dane, uređenje vrta recimo, to volim, tako da se baš veselim proljeću. Prekrasno, to me veseli čuti. Čula sam da su u Kiku dobili prekrasne dekoracije za vrtne terase, za nadolazeće blagdane, uskršnje. Sve se može pripremiti, i terasa, i kolači, i sve skupa. I ukrasiti lijepo dom za Uskrs. E, ja onda sam ja prava osoba za vas. Tako je. Ja sam si već svašta odabrala, a vjerujem da ćeš si i ti naći svašta. Idemo vidjeti? Naravno. Ajmo. Ne, ovo ima neke da. Cvjetiće. Prekrasni su. I ovčice i sve. Ma joj, imat ću pun stol toga. I ovog ću si uzeti, i ovog ću si uzeti. A vidi ovdje, za vrtnu terasu. A, super. Pogledaj kako prekrasno. Svijeća unutra i da, i, da lijepo. Dekoraciju lijepo. Ja volim bojati pisanice u onoj staroj metodi, u čarapu, sa listićima, raznim travkama, tako da će to biti baš lijepo i super da je u bijeloj boji. Te su najljepše. Da, doći će pisanice do izražaja. Evo te, ja gledam ta njure, pogledaj kakav prekrasan izbor. Ajme, što ja već vidim elegantan. Šunkicu, da. Nadjevo, one goranske, ja sam inače iz Gorskog Kotara, već vidim luk, svašta nešto ću tu za Uskrs servirati. Hoćeš ti raditi tortu? Ja super radim ledeni vjetar. Da? Da, to radim odlično, tiramisu. A ovo, pa mogla bi i ledeni vjetar gore ukrasiti, osim s voćem, s ovim nekim puslicama. Ivana i ja smo u Kiku odabrale svašta. I još ćemo malo pogledati da vidimo šta ima. A vas, dragi gledatelji, pozivam da i vi dođete. Vjerujem da ćete vi napraviti isto, odabrati svašta za nadolazeći Uskrs. Ivana, dovela sam te ovdje u Calico Mod. Ovdje sam čula da imaju prekrasnu novu kolekciju za proljeće. Prvi put sam ovdje, iako sam za njih čula. Već sam vidjela nešto u izlogu što mi se sviđa, a još se više veseli mi je što su pripremili za proljeće. A ja te moram prvo pitati, a kakav je tvoj modni izričaj? Ja volim biti elegantna, volim ovu poslovnu casual eleganciju, a oni imaju baš to kako biti lijep na nekom poslovnom sastanku i vidim da su i materijali interesantni i sviđa mi se ovaj njihov potpis. Barem ovo što sam za sad vidjela. S nama je danas Ana, koja će nam reći sve o novoj kolekciji. Pa ja mislim da je Ivana već dobro opisala novu kolekciju. Vi isto tako, prevladavaju i boje u novoj kolekciji, a naglasak je na materijalima koji su prirodni. Dakle, fokus je na 100% pamuku i na nekom kombinacijama možda sa lanom i u taftu koji je lak za održavanje. To je ono što nam svima treba. Tako je, idemo vidjeti kako Ivani stoji nova kolekcija. Može? Može. Ivana je nosila haljinu od 100% pamuka. Haljina dolazi u tri boje, to su plava, crna i boja koju smo vidjeli na Ivani. Mislim da Ivani ovo boja stoji savršeno, s obzirom na ten i na boju kose. Haljina je nekako
i casual, a opet je i za uredice. Ona ima onako nježno, to je neki naš karakteristika da sve haljine imaju i džepove i prati liniju tijela, tako da mislim da je ovo jedan odličan odabir. Pa sad za promjenu smo se odlučili za jednu crnu kombinaciju koja je poprilično elegantna također. Imamo suknju u kombinaciji tafta i tila i gornji dio je top koji je u pamuku, ali je zanimljiv zato što je u tom mrežastom materijalu i on se također može nositi na neke košulje, kombinirati se sa ispod nekim drugim majicama, a može se naravno nositi i sam. Ivana nosi suknju u taftu. Taft volimo zato što je jako lak za održavanje, a isto tako pruža tu neku možda i dozu nekog bogatstva i nekog luksuza, pogotovo u boji koju Ivana nosi. I u gornjem dijelu je naš novi model. To je jedna košulja koja je zamišljena da bude u gornjem dijelu bogata, pa se može nositi na razne načine. Može se spustiti na jedno ramo, može biti sasvim spušten taj gornji dio ili može biti sasvim podignuta. Ovisi o tome kako vam se taj dan čini. Ivana, vidjeli smo te u svim kombinacijama. Ana nam je objasnila što nosiš, prekrasnu novu njihovu kolekciju. Pa što si odabrala stojiti sve savršeno? Ja je volim zelenu, to odmah moram reći, oduševila me ova kao maslinasto pastelno zelena haljina koja je onako super za proljetne poslovne kombinacije. Volim i crnu, crno mi je isto neobično, a ovo sam odabrala radi color bloka zapravo, svježe bijele boje za proljeće i ovaj bordo koja me ovaj također oduševila. Meni je ovo najdraže. Stojiti sve savršeno. Hvala. Mi idemo dalje. A vi, dragi gledatelji, ako želite obnoviti garderobu, dobrodošli ste u Đorđićevu ulicu u Zagrebu. Tvrtka RR Solutions dio je već 20 godina međunarodne grupacije specijalizirane za uvoz i distribuciju renomiranih svjetskih kozmetičkih brendova te namještaja i opreme za wellnesse i kozmetičke salone. U segmentu profesionalne kozmetike u portfoliju imamo sljedeće brendove: Bernard Cassier, Comfort Zone, Decleor, Elemis, Gemology, Priori, Sotis i Talgo, uz koje dajemo edukaciju i treninge za kozmetičare i terapeute. Ivana, san svake djevojke, mlade žene je postati misica. Ti si to uspjela prije 20 godina, postala si misica Miss Universe Hrvatske i nakon toga išla u Panamu na svjetski izbor. Čestitam ti na tome, to je jedna prestižna titula, san svake osobe. Daj, reci mi, da li ti je to promijenilo, kako ti je to promijenilo tvoj tijek daljnje karijere? Titula Miss Universe Hrvatske otvara mnoga vrata. Ja sam prije 20 godina bila absolventica na Fakultetu za turistički hotelski menadžment u IKI i imala sam 6 ispita do diplome. Onda kad sam diplomirala i postala misica, promijeni vam se život preko noći. Odjednom postanete javno lice, prepoznatljivo i uvijek netko od vas nešto traži. E sad, kad pri tome još imate i znanje i obrazovani ste, uporni, marljivi i vrijedni, onda vam to kasnije puno pomaže i u poslovnom svijetu. I nakon uspješnog odrađenog izbora, tvoja karijera i dalje ide uzlaznom putanjom. Govoriš nekoliko jezika, nakon završenog fakulteta ti si danas uspješna poduzetnica, organiziraš brojne evente za razne klijente. Jesi li se pronašla u tom poslu? Pa, s obzirom da sam studirala hotelski menadžment i više sam, moj prvi posao bio u hotelu. Znači, radila sam u struci, međutim, radila sam prodaju, a više sam bježala u ovaj kongresni dio gdje su se organizirala različita događanja, konferencije, kongresi i brojni drugi eventi. I onda sam malo po malo učila i taj segment. Pronašla sam se skroz u tome zato što je jako atraktivno, jako kreativno. Svaki klijent, odnosno svaki event ima neku drugu priču. I zapravo volim sve te, sav taj adrenalin oko jednog događaja. Već godinama uspješno organiziraš najljepši ljetni event u Rijeci, Riječke stepenice. Možeš li nam reći nešto o tome? Da, Riječke stepenice su eto već 15 godina prepoznatljiv brend i turistička atrakcija na Kvarneru. Usuđujem se reći da je to jedan ne samo najljepši event u Rijeci ljetni, koliko i u cijeloj Hrvatskoj. Dođe nas pogledati i par tisuća ljudi. Volim organizirati Riječke stepenice jer ih prvenstveno organiziram i u cilju što većeg broja posjetitelja.
One su tradicionalne, 15 godina za redom, u kolovozu ove godine i eto, već sam prionula organizaciji. Ivana, ne mogu ne primijetiti tvoju prekrasnu liniju, zavidnu liniju. Kako održavaš svoju zavidnu liniju? Jako pazim što jedem. Nastojim da mi na tanjuru budu raznovrsne boje. Nastojim unositi čim više antioksidansa, puno povrća, puno voća, malo manje mesa, više ribe. Mučim se, nije to samo ovako. Trudim se zapravo. A kakva je tvoja beauty rutina? To bi savjetovala također i mladim djevojkama da nikad ne idu spavati prije nego što skinu i onaj zadnji trag šminke na sebi. Znači, redovito čišćenje lica, hidratantna krema, dobri serumi. Imam tu sreću da surađujem s doktoricom Vivian Jurković, pa koristim cijelu njezinu liniju preparata. I puno sna. Znači, kod beauty rutine je dosta bitno da se na licu ne vide tragovi umora. 8 sati nastojim dnevno spavati, volim biti na zraku, u šetnji. Ne mogu se pohvaliti da pijem puno recimo tekućine, to je nešto što bi mi možda malo prije još pali. Ali eto, barem nekakvom zdravom ishranom i kvalitetnom njegom. Ta kvalitetna ishrana donosi onu ljepotu iznutra. I onda se to naravno održava i na vanjštini. Prekrasan savjet za mlade djevojke. Osim tog savjeta, imaš li možda još neki savjet za one osobe, mlade djevojke koje žele postati misice? Ja uvijek svim djevojkama zapravo savjetujem da budu samouvjerene, da budu bez straha i da slušaju, osluškuju svoje želje i ostvaruju svoje ciljeve. Izbor za mis može biti dobra odskočna daska za bilo kakvu daljnji put njihove karijere. I to je zapravo jedna lijepa priča i san svake djevojčice, kao što ste rekli na početku. Prijave za Miss Universe ove godine još uvijek u tijeku, putem službene web stranice izbora. Eto, pozivam ovim putem isto djevojke da nam se priključe. Tvrtka Abeceda ljepote je organizator eventa Festival estetike Abeceda ljepote. Pa evo, mogu te pitati, koji bi savjet bio, s obzirom na tvoje iskustvo u organizaciji eventa, nama svima koji organiziramo evente, kako da budemo još uspješniji? Bila sam ove godine na vašem sajmu i slušala neke vaše radionice. Volim kod tih sajamskih zapravo manifestacija ili festivala sve vaše ili vaše buduće suradnike koji će tamo predstavljati svoju uslugu od eto, njege lica, tijela ili davati savjete nutricionističke o zdravoj ishrani. Volim taj tip konferencije i panela gdje mogu čuti i različita mišljenja različitih ljudi koji dolaze iz struke. I mislim da je uvijek kvalitetno na taj način na jednom mjestu okupiti eto, sve sudionike koji mogu prikazati im svoje novitete, a i nešto pričati o novim trendovima. Ivana, hvala ti lijepa za gostovanje u emisiji. Hvala što ste me zvali. Veselim se i našoj suradnji i na festivalu i općenito. Želim ti puno sreće u životu. Hvala. Ali prije nego što te danas ispratimo, imamo za tebe još jedan poklon. Wow! Artbag torbice dizajnerice Andreje Rodriguez od visokokvalitetne eko kože i akrilnih boja za kožu te velikog drvenog oslikanog ukrasa kod kopčanja na pojedinim modelima osvajaju domaće tržište svojom iznimnom kvalitetom, modernim dizajnom te pristupačnim cijenama. Upečatljive boje daju im posebnu notu šarma i čine ih prepoznatljivim i drugačijim. Art by Art brand teži osobnom pristupu te svakom kupcu pristupaju individualno. Klijentice same mogu sudjelovati u finalnom izgledu torbica. Torbe su dostupne na web stranici te u modnom salonu Botun u Zagrebu. Moje iznenađenje za tebe je jedna prekrasna eko koža. Wow. Došla specijalno iz Čakovca dizajnerice Art by Art brenda, gospođe Andreje Rodiger. Hvala gospođe Andreji. Pokazat ću ti kako izgleda. To je od ekološke kože. Lijepo. Specijalne. A ovo? Da, ovo je jedno drvo koje je specijalno oslikano i napravljeno ovako da bude ukras kopči. Torba je prekrasna, posebno je dizajnirana da bude ovako jako mekana. Lijepo. Hvala. Molim.
Tvrtka RR Solutions dio je već 20 godina međunarodne grupacije specijalizirane za uvoz i distribuciju renomiranih svjetskih kozmetičkih brendova te namještaja i opreme za wellnesse i kozmetičke salone. U segmentu profesionalne kozmetike u portfoliju imamo sljedeće brendove: Bernard Cassier, Comfort Zone, Decleor, Elemis, Gemology, Priori, Sotis i Talgo, uz koje dajemo edukaciju i treninge za kozmetičare i terapeute. Moja sljedeća gošća je ujedno i zaštitno lice Festivala estetike i bila nam je gošća i u Celebrity Makeoveru, prekrasna operna diva Antonela Malis. Antonela, dobrodošla. Pa evo, drago mi je da sam evo i danas ovdje, da smo opet zajedno i nakon naših zajedničkih druženja na snimanju emisije Celebrity Makeover. Antonela, bila si jedna od gošća na temu žena zvijezda poduzetnica. Bilo nam je zaista lijepo i zanimljivo podijeliti iskustvo šest prekrasnih dama, svaka iz svog kuta gledišta, pa reci nam neke svoje stavove o tome. Žena zvijezda poduzetnica. Zapravo je vrlo interesantan naslov i onda sam mislila u istinu kako se ja nalazim u svemu tome. I kroz ženu i kroz zvijezdu, pošto sam javna osoba, ali i kroz poduzetnicu. I onda je stvarno bilo interesantno slušati koliko je svaka od nas kompletna u sva tri segmenta i koliko svaka od nas to ostvaruje kroz svoju autentičnost. Divno mi je bilo slušati našu zvijezdu, legendarnu Zdenku Kovačiček, sa svojim životnim iskustvom, sa svojim porukama koje je ona osvijestila i željna ih je prenijeti drugima, kako bi živjeli sebe, kako bi uistinu bile te zvijezde, ne samo za sebe, nego sjale za sve druge, i koliko je tu potrebno biti poduzetan. Tu su bile sjajne sugovornice iz poslovnog svijeta, od kojih evo mi umjetnici možemo jako, jako puno naučiti. Ja sam osobno osvijestila i tu svoju dimenziju u razgovoru s njima, kao i one svoju, tu našu ženu, ženstvenu, koja je isto tako snažna i hrabra, koliko god je nježna, da poduzme korake i da stvara upravo život onakav kakav i misli i zna i osjeća da jest, a to je da je ispunjen sa jednom prirodnom radošću, jer osobno živim i osjećam da je to tako, da sve što radimo u životu, a to je da bi se osjetili radosni, prema tome to bi mogli reći da je radost mjerna jedinica uspjeha. Pa eto, ni odabir nas zvijezda žena poduzetnica onda nije bio niti tako slučajan. Ispalo, evo, čak da smo se i bez da se nismo dogovorili, ali u nekom sinhronicitetu uskladile sa bojama i sa garderobom danas. U teškim trenucima kako rješavaš svoje probleme? I zvijezde, žene, poduzetnice imaju također svoje dane. Neki dan je malo bolji, neki dan je malo manje bolji. Ali ono što sam ja uvela sebi, to je jedna duhovna higijena, duhovna praksa. Ponajprije bi navela barem jednu 7 sati sna. Vježbe, meditacije, vježbe šetnje kroz šumu, dosta hodanja, povezivanja sa prirodom. Pazim na ishranu. Znači, jedan vid harmonije između duha i tijela, kako bi osviješteno živjela taj mir i s tim mirom išla kroz dan. Ono što je fantastično, da sve više žena to osvještava, jer tu su i naša djeca, ja sam isto samohrana majka, i ta naša djeca zapravo su neka vrst putokaza nama, naše smjernice, i oni nam ukazuju upravo na što bi mi možda mogli davati više pažnje, a to je upravo ta jedna harmonija između našeg tijela i našeg uma i našeg duha u nama. Evo, ovom prilikom
bih htjela istaknuti da se u Zagrebu baš pokreće jedna nova radionica, Star Mama Fit. Radi se zapravo o tome da dok vaša djeca vježbaju, jer roditelji uvijek žele najbolje za svoju djecu, da je Star Mama Fit također osigurao prostor gdje će se u isto vrijeme dok se djeca, znači, vježbaju, dok se relaksiraju, u tom vremenu da i mame isto također imaju sebi se posvetiti, tako reći imati onih sat vremena svoga mira, jel? Tako da evo, Star Mama Fit kaže, dođite vježbati zajedno sa svojim djetetom i provedite lijepe zajedničke trenute u aktivnom i pozitivnom okruženju. A eto, tako ja, moje dijete već veliko, ja sam puno vremena s njim prije provodila, vožim bicikle, ne znam, pa smo išli zajedno planinarit, penjace i plivanje ljeti i tako dalje, ali mislim da je ovo u s obzirom u vremenu da živimo ipak u gradu i da je svaki trenutak neponovljiv i dragocjen, ovo je jedna sjajna prilika, pa evo i na taj način povezati um, duh i tijelo. Panelu se istaknula da ti uskoro dolazi 25 godina tvoje pjevačke karijere. U čemu se točno radi? Gdje ćemo te moći gledati? Reci nam nešto. Pa ove godine ću, evo, proslaviti, dočekala ja 25 godina, ali umjetničke karijere koju računam od svog prvog koncerta koji je bio davne 98. godine u Rimu. Tako da će koncert biti ovaj put u Hrvatskoj, u kojem točno gradu uskoro ćemo davati više informacija. Ono što mogu reći da će veliki dio tog repertoara baš biti talijanski, jer ako svi putevi vode u Rim, onda sam ja iz Rima krenula dalje u sve putove, pa onda neka bude i malo iznenađenja. Draga Antonela, hvala ti puno prvenstveno što si bila zaštitno lice našeg festivala i što si dio cjelokupnog tima. Hvala vama, jer ja uvijek kažem da je za mene ljepota način na koji se odnosimo prema sebi i svijetu oko sebe i iznimna mi je čast i veselje što sam dio ovako jedne prekrasne priče. S nama je na Festivalu estetike i novinarka Sandra Brambila. Sjećam te se i prošle godine si bila si nam čak model za jedan tretman. Jesam, bila sam za Zlatne niti, bilo jako lijepo iskustvo. I svakome preporučam da to isproba, jer nakon toga se baš osjećate posvježeno i mlađe. Reci mi, kako ti se sviđa na festivalu? Jesi vidjela neke novosti možda? Pa uvijek ima novosti. Dražanka se uvijek lijepo pripremi za ovo i krasne ima izlagače. I uvijek se može nešto novo i vidjeti i naučiti, pogotovo sa raznim radionicama i predavanjima koja su nadasve kvalitetna i korisna. Svakome bi preporučila da dođe i da posluša nešto. Hvala ti što si došla. Hvala i vama. Dragi gledatelji, s nama je danas i gospođa Mira Vlahović. Recite nam nešto o sebi. Ja sam primadona opere Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Dakle, čitav život se bavim pjevanjem i to je ono što mene hrani. I tu svoju energiju glazbe prenosim na sve one koji slušaju i uvijek sam sretna kad ih, dakle, moja glazba, moja interpretacija dotakne. Dakle, ovdje je bilo jako puno riječi o toj pozitivnoj energiji, pa tako mislim da je glazba upravo nešto što, kako kažu, nema granice, jel? I dotiče svako srce. Eto, u tom smislu, ja sam se ovdje danas našla na ovom vašem festivalu i mogu reći da je to jedna jako dobra zamisao prije svega i da se, dakle, ljepota kao takva ovdje može se čuti iz raznih aspekata. Tu su, naravno, radionice, tu su predavanja. Žene puno toga mogu saznati i jedna od druge u samim razgovorima, a i eto, nudi se još jako puno toga i jučer je bilo, jel? Sada sam upravo slušala jedno jako kvalitetno predavanje o proizvodima koji naš organizam čiste iznutra, pa se onda to naravno poslije reflektira i na van. I ono što je u stvari poanta svega, to ja bih rekla, hraniti se iznutra da bismo bile lijepe izvana. Hvala vam puno.
Hvala i vama. Dragi gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote. Zaista posebna, konačno smo došli na festival. Nadam se da smo vam bili zanimljivi. Gledamo se i sljedeći četvrtak na Z1 televiziji, a do tada